Ok, odimo u Otkrivenje 13. Otkrivenje 13 idemo. Zadnja knjiga iz Biblije i čitat ćemo cijelo poglavlje. Vidite u poglavlje 13. Gledam samo jel mikrofon radi. Izgleda radi. Bilo je vrijeme. Otkrivenje 13. I stao sam na morski žal i vidio sam zvijere gdje iz mora izlazi. Imala je 7 glava i 10 rogova. I na rogovima joj 10 vijenaca, a na glavama joj ime bogohulno. I zvijer koju sam vidio bila je nalik leopardu. I noge joj kao medvjeđe i usta joj kao usta lavlja. I zmaj joj je dao moć svoju i prijestolje svoje i vlast veliku. I vidio sam jednu od njezinih glava kao da je na smrt ranjena. I smrtna joj se rana izliječila. I sav se svijet zanio za zvijeri. I štovali su zmaja koji je dao vlast zvijeri. Štovali su i zvijer, govoreći, tko je poput zvijeri i tko bi mogao zaratiti s njom. I dana su joj usta koja govore nešto veliko i hule. I dana joj je vlast da nastavi djelovati 42 mjeseca. I otvorila je svoja usta za hulu protiv Boga, da huli ime njegovo i šator njegov i one što prebivaju u nebu. I bilo joj je dano zaratiti se sa svetima i pobijediti ih. I dana joj je vlast nad svakim plemenom i jezikom i narodom. I svi što prebivaju na zemlji, njemu će iskazati štovanje, kojima imena nisu zapisana u knjizi života jaganjca zaklana od postanka svijeta. Ako tko ima uho, neka čuje. Vodi li tko u sužanjstvo će ići. Ubije li tko mačem, mora biti ubijen mačem. Ovdje je postojanost i vjera svetih. I vidio sam drugu zvijer, kako je izlazila iz zemlje i imala je 2 roga poput jaganjca, a govorila je kao zmaj. I ona izvršava svu vlast one prve zvijeri pred njom i čini da zemlja i oni koji žive na njoj iskažu štovanje prvoj zvijeri, kojoj je smrtna rana bila izliječena. I ona čini velika čuda, tako da pred ljudima stvara da i oganj silazi s neba na zemlju. I zavodi one koji prebivaju na zemlji zbog značenja tih čuda, za koja ima vlast činiti pred zvijeri, govoreći onima koji prebivaju na zemlji da trebaju načiniti lik zvijeri koja je imala ranu od mača, a ipak živi. I imala je vlast dati život liku zvijeri. Tako da lik zvijeri i progovori, te učini da svi oni koji ne iskažu štovanja liku zvijeri trebaju biti ubijeni. I postiže da svi, i mali i veliki, i bogati i siromašni, i slobodnjaci i robovi, prime žig u njihovu desnicu ili u njihova čela. Te da nitko ne može ništa kupiti ili prodati osim onoga koji ima žig ili ime zvijeri ili broj njezina imena. Ovdje je mudrost. Neka onaj tko ima razum proračuna broj zvijeri, jer to je broj čovjeka, a broj mu je 666. Ok, pomolimo se. Dragi Bože, hvala ti za ovaj lijepi dan, hvala ti za ovaj tjedan, hvala ti za jučerašnja spasenja koje smo imali i molim te pomozi nam i koristi nas da i dalje sve više širimo evanđelje i da spašavamo ljude i otvori srce i u ljudima i pripremi ih kako bi se spasili, da okrenemo situaciji ovdje u našem, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj regiji. Puno ti hvala što nas koristiš, molim te, napuni me Duhom Svetim i vodi me i pomozi ljudima da razumiju, otvorim oči i uši i razum, jer ova tema će biti malo teška i pomozi da uspijemo se fokusirati i da to prođemo i da to sjedne ljudima. Puno ti hvala da svemu što nam daješ, neka je sva slava tebi i hvala ti za tvoju milost i što nam opraštaš grijehe i što si nam milostiv i što nam pomažeš da napredujemo i hvala ti naravno za tvoje spasenje. Slavimo to ime Isusa Krista, se tebi molimo, oče moj dragi. Amen. Ok, znači prvo što bih rekao je, prošli tjedan smo imali nekako, ne bih rekao naš službeni dan spašavanja, ali imali smo po cijelom svijetu je bio mega maraton i bilo je više od 78 događaja koji su išli spašavati, zato mi to zovemo maraton. Išli su spašavati, tako da i mi smo se prijavili na tome
Znači i mi smo jedan od tih 78 plus i bilo je u jednom danu preko 1300 ljudi koji su se spasili u cijelom svijetu. Preko 1300 ljudi. Htio sam se zapisati broj pa da kažem točan broj, ali naravno zaboravio sam. Preko 1300, oko 1351 ili tako nešto, vjerojatno nije točno, ali tu negdje je bilo ljudi koji su se prošlu subotu na cijelom svijetu spasili. Tako da hvala Bogu na ovom velikom dijelu i nadamo se da će biti puno takvih. Biće mega maraton i sljedeće godine, prijavit ćemo se opet. A sljedeći tjedan, sljedeći vikend imamo naš prvi službeni maraton spašavanja u Hrvatskoj. To organiziramo u Zagrebu. Za sad će nas biti 6 koji idemo. Ići ćemo spašavati u subotu. Ćemo ići spašavati jedno otprilike 2 sata. Znači, zaustavljat ćemo ljude na ulici i pitati ih jesu li 100% sigurni da idu u raj ako bi danas umrli. Ukazat ćemo kako mogu biti sigurni, pa da čim mi odemo od njih da oni budu 100% sigurni, tako da dobiju spasenje. Ćemo raditi 2 sata, onda ćemo ići zajedno na ručak i na druženje, opušteno, popiti malo kavicu, odmoriti, jer je to težak posao za 2 sata. Nakon toga ćemo još jednom otići van na 2 sata, ostatak večeri će biti slobodno, ili ćemo se zajedno družiti, ili će svako raditi kako on misli. U nedjelju sljedeću ćemo imati bogoslužje zajedno, pjevati, zajedno ćemo biti svi opet, pjevat ćemo Bogu, pročitati poglavlje, imati propovjed kao inače svaku nedjelju zajedno. Onda ćemo još jednom otići poslije toga u spašavanje u nedjelju i to je onda to. To će biti naš prva službena, prvi službeni maraton spašavanja, to je sljedeći tjedan od 18. i 19.4. Tako da ako želite, slobodno se prijavite, slobodno nam se javite ili na mail ili komentarom. Nije bitno da li si bio spašavati ili nisi, slobodno se javi, rado ćemo te primiti i dođi s nama na ručak i plaćanje ručak, ne moraš se niš brinuti o tom. Voljeli bi da se što više ljudi jave. Da li takozvani New IFB ili Old IFB, nije bitno, bitno da smo spašeni, bitno da idemo služiti Bogu, ne tražiti našu slavu, nego služiti Bogu i spašavati ljude i izvući ih iz pakla, sa puta pakla. To je cilj svega toga. I hvala Bogu što smo se skupili na 6 i nadam se da će Bog pripremiti teren tamo i da ćemo imati uspjeha. To sam htio reći. Ok. Čitali smo Otkrivenje 13. Čitali smo i dosta zanimljive stvari smo tu čitali, ali danas ćemo ići više u Daniel 9. Danas ćemo ući u temu koja je istovremeno i fascinantna, ali je i složena. Znači dosta je složena. Treba fokus, treba paziti, a to je Danielov 70. tjedan. Naziv propovjedi je Gnjusova pustoši i 70. tjedan iz knjige proroka Daniela. Zato što taj 70. tjedan se kaže Danielov 70. tjedan. Sad, naravno, ako je Danielov 70. tjedan, onda je Daniel o tom pričao, jel? I to imamo u knjizi proroka Daniela. Tako da ćemo se vratiti u tu knjigu. Čitali smo Otkrivenje 13 kako bi nam ti stvari koje će se događati budu malo svježi u mislima. Jel, o čemu tu priča? Tu priča o kraju svijeta. Jel? Tu priča o Antikristu. Zvijer i zmaj je naravno vrag. Tu priča šta će se desiti na kraju svijeta, jel, u Otkrivenju, naravno, to je sve se već desilo u Bibliji, samo Otkrivenje još dolazi u budućnosti. Znači tu smo čitali kako Antikrist dobiva smrtnu ranu, jel, smrtnu ranu sa mačem, kaže, i od koje će biti izliječen, jel, i onda će ustati opet, znači on ustaje iz mrtvih i to mu vrag daje tu moć da on ustane iz mrtvih. I svi ga počinju štovat, kako je to da je on bio mrtav i sad je ustao, onda počinju ga svi štovat. I kako poslije njega dolazi druga zvijer, kaže, a to je lažan prorok, koji nagovara ljude da štuju Antikrista, da štuju prvu zvijer. I taj prorok, lažni prorok, će imati moć recimo da pusti vatru da siđe s neba. I tako da imat će moći da uvjeri ljude da štuju zvijer, da štuju prvu zvijer, da štuju Antikrista. A to je sve naravno laž. To njima daje na kraju krajeva tu moć vrag.
I vidiš što smo još vidjeli, kako se pravi lik, kako je rekao, moramo te napraviti lik prvoj zvijeri i taj lik štovat, i ko ga ne štuje, on će biti ubijen. I to vrijedi za svakoga. To vrijedi za cijeli svijet. Kaže. Onaj koji mu se ne klanja će biti pogubljen. Kaže. I još je pisalo da je ta zvijer može progovoriti. Znači taj lik kojeg će napraviti za Antikrista, ono će moći progovoriti. To je isto čudno. Jel? Ne znamo šta očekivati, je li to neki hologram ili neki kip ili šta bi to moglo točno biti. Čudno. I oni koji ga štuju po cijelom svijetu će dobiti žig, dobit će žig u desnu ruku ili na čelo, ime zvijeri ili broj njegov 666 i samo sa tim žigom će moći prodavati ili kupiti. Bez toga nećeš moći. A mi koji smo spašeni, mi nećemo uzeti taj žig. Za nas ne postoji taj žig. Samo nespašeni mogu taj žig dobiti. I samo oni, kako je pisalo, koji nisu zapisani u knjizi života. A mi koji smo spašeni, mi smo zapisani u knjizi života. Tako da spašena osoba ne može niti hoće uzeti žig. Mi nećemo. On će ratovati protiv nas. Prvenstveno. Znači, zato smo to čitali. Da nam to bude sve u mislima. Dok danas čitamo o Danijelovom 70. tjednu, a oko Danijelovog 70. tjedna ćemo ići u Danijel 9. Tako da molim vas, odite u Danijel 9 i tamo ćemo pričati malo o proročanstvu u posljednjim vremenima. A to proročanstvo u posljednjim vremenima, to je teška tema i složena tema, pogotovo ako ne proučavaš svoju Bibliju i ako ne znaš točno o čem se radi, ako nisi poučen oko toga, ako nisi čitao često Bibliju pa da znaš o čem se radi i kako stvari funkcioniraju. Ali probajte se fokusirati i naučiti što više danas. Probat ću olakšati što više je moguće. Bitno je i da znate da događaj iz prošlosti, iz Biblije, iz Starog Zavjeta recimo, i puno priča iz Biblije su sjene ispunjenja. To su sjene ispunjenja. Što to znači? To znači da oni su se ispunili, ali su se oni ispunili samo kao znak nečeg što će se u budućnosti desiti. Znači ona je sjena toga što će se u budućnosti desiti. I puno ima toga što se više puta čak desi. To je višestruko ispunjenje se to zove. Znači ne samo da što se desilo jednom desi, nego to se desi kao sjena ili se desi čak i višestruko. Recimo šta je sjena ispunjenja? Sjena ispunjenja je recimo kad je Nabukodonozor stavio kip svoj i rekao da svako mora štovati taj kip iz njegove države. Onaj koji ne štuje kip će bačen biti u peć. Tako. To je slika, to je sjena ispunjenja onoga što će biti na kraju kad se zvijer mora štovati, kad cijeli svijet bude morao štovati lik zvijer. I onaj koji to ne napravi, on će biti bačen u peć. Ili recimo kad bude Antikrist ratovao sa spašenima, onda je on rekao, onda će biti toliko strašno, vrijeme će biti toliko strašno, da Isus je rekao da će on morati skratiti dane kako bi on došao po nas i izbavio nas iz toga i došao po nas da idemo u nebo. Inače ne bi niko ostao živ. Toliko će biti strašno. Znači to će biti vrijeme pokolja i on će htjeti poklati sve kršćane i kaže Isus, toliko će biti strašno da će Isus morati skratiti dane kako bi mogao brzo doći do nas. A isto to vidimo recimo sa Nabukodonozorovom peć, kad je on rekao da kad oni njemu nisu htjeli služiti i oni su mu se suprotstavili, onda je rekao, sad ćemo pojačati peć još 7 puta. Još 7 puta, znači 7 puta gore nego što je inače. I to je slika isto toga da će za kršćane u to vrijeme, znači kad Antikrist krene ratovati i tražiti ih, da će biti 7 puta gore nego što bi inače bilo. Ali ok. I da, znajte da Antikrist ne znači nužno protivno Krista, nego znači umjesto Krista. Znači Antikrist kad dođe, on će se praviti kao da je on Krist, kao da je on Bog. Neće reći protivno, samo da je on protivan, naravno da je on protivan, ali on će biti umjesto Boga. On će stati u hram Božji umjesto Boga i reći će da je on Bog, umjesto Boga. To znači Antikrist. Ne samo da je protivno njemu. Ok, ali krenimo, to je bio uvod. Krenemo u Danijel 24.
i kažem, teško je malo, složeno je malo, fascinantno je isto, ali budite sa mnom, probat ćemo to malo polako proći. Zašto to propovijedam? Zato što puno ljudi tu miješa, čak i od spašenih, miješa pismo gdje priča o Antikristu. I oni kažu da se tu radi o Isusu. Što je onako malo čudno što to miješaju. Ali da, nažalost je tako i zato to hoću proći. Da bude sigurno. Uz to imam i vremenoplov na kojem sam radio prošle godine. Tako da tamo možete apsolutno sve vidjeti, cijeli Danijelov 70. tjedan možete vidjeti od početka do kraja svijeta, zadnjih 7 godina svijeta, ratova i sve što će se desiti, i Antikrista i tako dalje, i tako dalje. Po pismu doslovno piše što možete naći u Bibliji, stavit ću u opis videa ako želite, možete si besplatno skinuti, besplatno je skroz, čisto da znate da imate sve pregledno. Ok, krenimo u Danijel 9. Pogledajte stih 24. Tu piše o Danijelovom 70. tjednu. Odavdje imamo Danijelovih 70 tjedana. Kaže Danijel 9.24. 70 je sedmica određeno tvome narodu i tvome svetom gradu, da se dovrši prijestup i da se dokončaju grijesi i da se izvrši pomirenje za nepravdu i da se uvede vječna pravednost i da se zapečati viđenje i proroštvo i da se pomaže najsvetiji. Znači vidimo tu 70 je sedmica. Znači 70 šta? Tjedana. Tu je 70 tjedana. I svašta tu se dešava. Ali vidimo da tu u stvari, u većini stvari priča i što nas asocira na Isusa. I kako on umire za nas. Spasenje i da plaća za grijehe. Kaže da se dokončaju grijesi i da se izvrši pomirenje za nepravdu i da se uvede vječna pravednost i da se zapečati viđenje proroštva i da se pomaže najsvetiji i tako dalje. Na to ćemo se vratiti. Idemo dalje. Stoga znaj i razumij da od koga je izašla zapovjed da se vrate i sagrade Jeruzalem, pa do Mesije kneza proći će 7 tjedana i 62 tjedna, opet će biti sagrađena ulica i zid, čak i u nemirnim vremenima. Znači što ovdje vidimo? Vidimo da su 70 tjedana podijeljena. Kaže prvo, proći će 7 tjedana, znači 7 tjedana, kaže i 62 tjedna. Znači što vidimo? 7 tjedana, 62 tjedna, to je koliko? To je 69. I fali nam znači jedan tjedan. Taj jedan tjedan je Danijelov 70. tjedan. Znači, Bog je to podijelio u 3 dijela. I tu vidimo, kaže 7 tjedana i 62 tjedna. Ali onaj zadnji tjedan ne spominje. Ovaj dolazi jedan za drugim. A ovaj treći, zadnji, on dolazi tek kasnije. On tu nije se još spominjan. Znači, ostaje 70. tjedan. Dodatno da znate, kad kaže tjedan, kad kaže tjedan, nije to uvijek tjedan dana. Nije to tjedan dana. Nego tu priča o tjednu godina. Znači, kad on kaže tjedan, to nije 7 dana, nego 7 godina. Razumijete? Znači, ako on tu priča o 70 tjedana, to nije 70 puta 7, 490 dana, nego priča o 490 godina. Tu priča o 490 godina. To da znate. Ali sa tim se većina ljudi slaže, to nema debate oko toga, to je poznato. Znači, zato kažemo, zadnjih 7 godina kraja svijeta, to je Danijelov 70. tjedan, ne zadnjih 7 dana da će ratovi dešavati, Antikrist i ovo ono u 7 dana, ne, nego u 7 godina. To je Danijelov 70. tjedan, 7 godina. Znači kaže još jednom u Danijelu 25, stoga znaj i razumij da od kad je izašla zapovjed da se vrate i sagrade Jeruzalem pa do Mesije kneza, proći će 7 tjedana i 62 tjedna. Opet će biti sagrađena ulica i zid, čak i u nemirnim vremenima. Znači ovdje morate shvatiti da je knjiga Danijelova napisana, jer Danijel ju je pisao, kad je bio u Babilonu. Znači kad su Židovi bili zatočeni u Babilonu. Što znači da je prvi hram kojeg je Solomon gradio bio uništen,
da je Jeruzalem bio uništen i narodi Jude su bili raspršeni u druge narode. Bili su i u Babilonu gdje su robovali, ali i u drugim narodima, u različite države. Tako da ovdje kad kaže vrata će se sagraditi, ulica će se sagraditi i zid i ovo ono, grad, tu priča o tome da će se sagraditi Jeruzalem i hram. I to smo vidjeli kad čitamo knjigu Ezrinu ili Neheminu. Tamo vidimo kako se oni vraćaju polako i sužanjstva i kako grade, opet gradi, zidove i tako to. Ali kaže u nemirnim vremenima. Znači oni kad su to gradili, vidjeli smo je u tim knjigama kako su uvijek im se neko suprotstavlja i želi ih zaustaviti. Znači to su ta nemirna vremena, uvijek su bili neki problemi i nemiri. O tome tu priča. Jel? To primarno o tome priča, ali to je samo sjena ispunjenja što će se desiti u buduće. Idemo dalje. Pogledajte u Danijel 9.26. A nakon 62 tjedna Mesija će biti sasječen. Znači vidjeli smo, prvo dolazi 7 tjedana, onda 62 tjedna. I Mesija će biti sasječen. Znači nakon 69 tjedana, cap, gotovo, Mesija će biti sasječen. Znači šta to znači Mesija će biti sasječen? To znači da će Krist umrijeti. Znači od toga 69 tjedana i cap, i doći će Mesija, doći će Krist, doći će Spasitelj, ali će on biti sasječen. On će umrijeti, on će biti ubijen. Znači šta kaže još jednom Danijel 2.26? A nakon 62 tjedna Mesija će biti sasječen, ali ne za sebe. Znači vidimo ovdje proroštvo da će Mesija, znači Krist, Spasitelj, napraviti nekako zamjensko iskupljenje. On kaže, bit će zasječen, ali ne za sebe. Neće on umrijeti za sebe. Znači on će doći i zamijeniti nešto. Zamijenit će koga? Nas. On će umrijeti, ali ne za sebe. On čini to zamjensko iskupljenje. Židovi su u vrijeme Krista tražili Mesiju, koji će biti vođa, koji će ih dovesti u njihov stari sjaj, slavu i ojačati državu, da bude njihov kralj na ovoj zemlji. Iako je Danijel već prije toga rekao da će Mesija biti sasječen. Znači, da li su oni pravi vjernici bili Židovi u to vrijeme? Ne, jer inače bi vjerovali Starom zavjetu i tome što je Danijel rekao. A Danijel je rekao da će biti sasječen Krist. I uz to neće biti zasječen za sebe. Za koga će biti zasječen? Biće zasječen za mene. Za tebe. Za sve nas će on biti zasječen. Izaja 53.5 kaže, no on je bio izranjavan zbog prijestupa naših. Bio je izudaran zbog nepravde naše. Nad njim je kazna bila zbog našega mira i njegovim modricama mi smo ozdravljeni. Znači on je umro za nas. Mesija će biti zasječen. On je tamo umro za nas. Znači da, sagradili su zid i grad i hram u dane Ezrine i Nehemine. Ali kaže, nakon 62 tjedna Mesija će biti zasječen, ali ne za sebe. I narod kneza koji će doći razorit će grad i svetište. Znači, sad tu vidimo da će opet razoriši grad, razorit će grad i svetište. Neko. Znači već je uništen, Nabukodonozor je uništio, ali kasnije, nakon što Mesija bude sasječen, opet će neko doći i razoriti grad i svetište. I to se drugi put desilo i to znamo iz povijesti. Da su Rimljani došli u godini 67. Otprilike je bio rat, nisu onda došli, nego je bio rat, židovski i rimski rat od 67. godine. I šta su oni napravili? U 70. godini, znači nakon 3,5 godine, neka vam to bude napomenuti 3,5 godine, su oni uništili svetište i grad. Uništili su hram. Opet. Znači po drugi put su uništili. I sad ga u dan danas nema. Hram ne postoji. Jednom ga Salomon napravio, drugi put su ga napravili Židovi i gotovo. Rimljani su ga uništili i do dana današnjega ga nema. Jednog dana u budućnosti će ga biti, ali na kraju svijeta, kad Antikrist bude u njoj. Ali o tom ćemo drugi put.
Isus je imao oko 30 godina kad je počeo svoju službu. Jel? Znači, kad se on rodio? Otprilike u godini 0, jel? Njegovog rođenja mi računamo današnje godine. Bio ti vjernik ili ne bio vjernik? Bio ti mrzitelj Boga? Ti ćeš danas napisati na kakvom god dokumentu da ti potpišeš. Ti ćeš napisati današnju godinu, a to je godina od kad se Spasitelj svijeta rodio. Isus je imao oko 30 godina kad je počeo svoju službu i trajala je oko 3,5 godine. Znači on kad je umro, on je imao oko 33 godine. I oko 33. godini je on umro na križu. Otprilike, manje više. A kad je taj rat bio, on je bio 67. godine je počeo. Znači, pošto su oni odbili Krista, on je prorekao da će grad biti uništen. Jel? To možemo čitati iz Evanđelja. Možda čak i svih, ali znam da iz Mateja možemo. Isto je rekao i za hram. U Mateju 24:2 kaže, a Isus im je rekao, zar ne vidite sve ovo? Uistinu vam kažem, ovdje neće ostati ni kamen na kamenu koji se neće porušiti. I točno to se dogodilo u godini 70. Kad su došli Rimljani i ratovali sa Židovima i uništili grad i hram. Znači, što je zanimljivo, taj židovsko-rimski rat je trajao 7 godina. Kao i taj tjedan, je tako? Kao i Danielov tjedan, 7 godina. I šta mislite kad je uništen hram? Nakon 3,5 godine. Znači, točno u sredini tih 7 godina. Zapamtite to. Nastavimo čitati. Idemo u Daniel 27 nastaviti. I potvrdit će savez s mnogima za 1 tjedan. A usred tjedna obustavit će se žrtva i prinošenje. I širenjem gnjusoba on će pustošiti sve do dokončanja i ono što je određeno bit će izliveno na pustošnika. Znači, to je ta gnjusoba pustoši koji Isus spominje u Mateju 24. A šta to vidimo? Kaže, i širenjem gnjusoba on će pustošiti. Znači, to je ta gnjusoba pustoši. I šta vidimo još ovdje? Savez sa mnogima će napraviti, šta kaže? I potvrdit će savez s mnogima za tjedan dana. Znači, na koliko? Na tjedan dana, ali to je 7 godina. Rat je trajao 7 godina. Znači, kogod da bude došao, on će napraviti savez sa mnogima za 7 dana i na taj način će on uništiti sve. Jel? Pustošiti. Usred tjedna obustavit će se žrtva i prinošenje. I to je kad? Kad unište hram nakon 3,5 godine. Onda nema više žrtvovanja u hramu kad hram više ne postoji. Ne možeš prinositi u hramu kad ga više nema. Znači, ima smisla sa time što znamo iz otkrivenja, iz drugih dijelova Biblije, a i iz povijesti. Šta se točno desilo i kad se desilo. I neki ljudi bi sad rekli da to nije istina, da tu ne priča o višestrukom ispunjenju, ovdje o Antikristu, nego da ovdje priča o Isusu. Ali hajmo pogledati i analizirati to. Kaže da je knez koji će doći u stihu 26, Isus, to ljudi kažu nekad. I da on djeluje u stihu 27. A kaže Daniel u 9:26, pogledajte opet gore, a nakon 62 tjedna Mesija će biti sasječen, ali ne za sebe. I narod kneza koji će doći razorit će grad i svetište. Znači, Isus je umro na križu i nakon 30 godina su došli Rimljani i uništili su grad i hram. Znači, tu se ne priča o Isusu da je on došao uništiti. Nije Isus došao uništiti, nego Rimljani su došli. Znači, knez koji će doći je tada bio takozvani Tit ili Tito. On je bio došao sa Rimljanima, on je kasnije postao car Tit ili car Tito, kako već god hoćeš. On je bio general u toj vojsci tada i on je došao, znači Tit je došao sa svojom vojskom i oni su uništili grad i hram tada. Znači on je taj kad kaže i narod kneza koji će doći i razorit će grad i svetište. To je rimska vojska u 67. godini. Znači, idemo dalje u stih 27. I potvrdit će, ko će potvrditi? Koga smo sad spominjali? Knez koji će doći, znači Tit. Znači, i potvrdit će Tit savez s mnogima za 1 tjedan. Ali ne zaboravimo, to je sjena ispunjenja. To će sve i Antikrist točno tako napraviti. I potvrdit će savez s mnogima za 1 tjedan. A usred tjedna obustavit će se žrtva i prinošenje.
Znači tu je Tit uništio hram. Povijesno točno. I širenjem gnjusoba on će pustošiti sve do dokončanja i ono što je određeno bit će izliveno na pustošnika. Udite u Daniel 7. Razumijem da tu priča o Titu. Jel? Sad to što smo čitali. Tu priča o Titu i o rimskoj vojsci i sve što se već i desilo, jel, u prošlosti. Ali isto tako priča o tome što će biti u budućnosti. Ovo je samo sjena ispunjenja. Moraš pročitati više poglavlja u Danielu, moraš pročitati poglavlje 7 i poglavlje 8 i poglavlje 9 kako bi shvatio iz konteksta o čemu tu točno priča. Ošli se u Daniel 7, pogledajte u stih 7. Nakon toga gledao sam u noćnim viđenjima i gle, četvrta zvijer, užasna i strašna, izvanredno snažna i imala je velike željezne zube. Proždirala je i satirala je, a preostalo je tapkala nogama svojim. A ona je bila drugačija od svih zvijeri koje su bile prije nje i imala je 10 rogova. Znači isto kao što smo čitali na početku u Otkrivenju 13. I promatrao sam rogove, kad gle, među njima je izrastao jedan drugi, mali rog. Znači, evo vidite ovdje opet i mali rog. I pred njim su 3 prva roga bila iščupana s korijenom. I gle, na tome rogu bile su oči kao oči čovječje i usta koji govore nešto veliko. Znači, kuda čitamo Otkrivenje 13? Sve isto. Znači, iz proučavanja Otkrivenja znamo da su 10 rogova, 10 kraljeva. Znači, kad priča o 10 rogova, to su 10 kraljeva. Jedan mali rog izraste i on pobjedi 3 roga. Znači, dolazi jedan vladar koji pobjedi 3 druga vladara. Znači, ubije ih, jel? Pobjedi ih i kaže da je imao usta koje govore nešto veliko. To je točno to što smo mi čitali u Otkrivenju 13 na početku propovjedi. Pogledajte stih 19 sada. Tada sam htio saznati istinu o četvrtoj zvijeri, onoj koja je bila drugačija od svih drugih, izvanredno strašna, koji su zubi bili od željeza, a nokti njezini od mijedi, koje je proždirala i satirala i preostale tapkala nogama svojim, i od 10 rogova koji su bili na glavi njezinoj, i o onom drugom, sjećate se onog malog roga, koji je izrastao, a pred kojim su 3 otpala. Opet ista stvar. Baš o tom rogu koji je imao oči i usta što su govorila nešto veliko, opet, i koja izgleda puno jača nego njeni drugovi. I gledao sam kako ovaj rog ratuje protiv svetih te ih nadvladava. Znači, se sjećate točno to kad smo čitali u Otkrivenju 13.7 kad kaže i bilo je dano zaratiti se sa svetima i pobijediti ih. I dana joj je vlast nad svakim plemenom, jezikom i narodom. Znači, o kom mi tu pričamo? Tko je taj mali rog? To je Antikrist. Nema tu šta, to je Antikrist. Znači, da, to je bio i Tito. Tit, kako god hoćeš. To je bio čak i jedan drugi, to je bio i prije njega već Antioh Epifanin u 2. stoljeću prije Krista čak. Znači, još prije je bio Antioh Epifanin i on je bio sjena toga. I taj Antioh Epifanin je došao u hram, on je u grčkih vremena, i on je došao u hram i zauzeo je sve i šta je napravio? Zaustavio je žrtvu i prinošenje Gospodu i šta je napravio? On je isto unio gnjusovu pustoš unutra. A šta je on unio unutra? On je unio unutra kip Zeusa, taj Antioh Epifanin. I on je štovao Zeusa, on je kip tamo položio i on je štovao Zeusa tamo i njemu žrtvu. Znači i to je, šta? To je samo sjena toga što će se desiti u budućnosti. Isto tako i Tit je došao i uništio. I svuda imamo rimske, i oni su isto imali tamo rimske te kipove i idole, i čine svoje idolopoklonstvo. Znači, kažem, da, mali rog je na neki način i Tit, na neki način je i Antioh Epifanin, ali glavni događaj će tek doći. Jer to čitamo iz Otkrivenja, a Otkrivenje se još nije desilo. To će tek doći, a to je sa Antikristom. Oni nisu vladali svakim plemenom, jezikom i narodom, kao što kaže u Otkrivenju 13 gdje smo čitali. Oni su slično, to je bilo sve slično, ali Antikrist će svim jezicima, cijelim narodom,
svim plemenima će on vladati, znači cijelim svijetom. A oni su samo u onom mjestu tamo vladali, razumijete? Idemo dalje. Daniel 7.23 kaže, rekao je ovako, četvrta zvijer bit će četvrto kraljevstvo na zemlji, koje će biti drugačije, znači rimsko carstvo tada, ali to znači i za buduće još jednom, koje će biti drugačije od svih kraljevstava i proždrijeće svu zemlju, izgaziti je i satrti. A 10 rogova su 10 kraljeva koji će ustati, evo vidimo 10 rogova su 10 kraljeva koji će ustati od ovog kraljevstva. A nakon njih će ustati jedan drugi i on će biti drugačiji od onih prvih. I on će pokoriti 3 kralja. Opet vidimo istu stvar. I govorit će teške riječi protiv Svevišnjega i zaratiti svete Svevišnjega. Sve je povezano, sve je isto, ko da ponavljamo isto. Znači vidimo ovdje opet što smo čitali u Otkrivenju 13.6.7 kad kaže i otvorila je svoja usta za hulu protiv Boga, da huli ime njegovi i šator njegovi, one što prebivaju u nebu, i bilo je dano zaratiti sa svetima i pobijediti ih. I dano je vlast nad svakim plemenom, jezikom i narodom. Sve isto. Idemo dalje u Danielu 7.25, nastavimo. I pomišljati da promijeni vremena i zakone. I oni će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme i vremena i polovicu vremena. Znači, o čem tu priča? Kaže da će biti predani u njegove ruke. Znači, ljudi će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme, vremena i polovicu vremena. Što to sad znači? Gledajte ovo. Koliko je jedno vrijeme? Jedan. Koliko je vremena? Barem 2. A koliko je polovica vremena? Pola. Znači opet smo došli na koliko? 3,5. A šta je 3,5? Sredina od 7. Opet smo došli na pola tjedna. Znači kaže, znači ljudi će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme, vremena i polovicu vremena. To znači 3,5 tjedna, što znači 3,5 godine. Znači on će vladati 3,5 godine, Antikrist. A koliko smo čitali u Otkrivenju da će vladati Antikrist, tamo je pisalo 42 mjeseca, tako? Otkrivenje 13.5 kaže, i dana su joj usta koja govore nešto veliko i hule, i dana joj je vlast da nastavi djelovati 42 mjeseca. Šta mislite, koliko je 42 mjeseca? 3,5 godine, naravno. 3,5 godine. Nastavimo dalje. Daniel 7.26. No sud će zasjesti i vlast će mu se oduzeti, da se istrebi i uništi do kraja. A kraljestvo i vlast i veličanstvo kraljestva pod svim nebom daće se narodu svetih Svevišnjega, čije je kraljestvo vječno. I sve vlasti će mu služiti i biti mu poslušne. Znači, što se dešava nakon 3,5 godine? Kreće tisućljeća vladavina Krista. On vlada zemljom sa nama, svojim svetima. Onda, znači, ovaj vlada 3,5 godine i onda će mu se oduzeti vlast. Znači, onda će Bog uništiti sve i kreće tisućljeća vladavina sa Isusom. Isus će doslovno biti na zemlji i vladati. Odite u poglavlje 8, Daniel 8. Daniel, poglavlje 8. Kaže u stihu 9. A iz jednoga od njih izašao je jedan mali rog. Sad znamo tko je to. To je Antikrist. Koji je iznimno jako izrastao prema jugu i prema istoku i prema ugodnoj zemlji. I on je izrastao velik čak do vojske nebeske i oborio je na zemlju neke od vojske i od zvijezda izgazio ih. Opet, kroz otkrivenje poglavlje 12 znamo da zmaj, stara zmija koja se zove Đavao i Sotona, on je taj koji je povukao sa sobom trećinu zvijezda, nebeskih. Šta to znači? Znači trećinu anđela koji postoji. On je sa sobom povukao, znači oni štuju njega. Oni su pali anđeli ili demoni, zovemo, pali anđeli. Znači to je simbolično toga da je trećina anđela slijedi Sotonu. To što je, kako je rekao,
oborio je na zemlju neke od vojske zvijezda. Jel? Znači znamo da trećinu je on povukao sa sobom. Nastavimo. Da, uzdignuo je sebe čak do kneza vojske. I zbog njega se svakodnevna žrtva oduzela i mjesto svetišta njegovog bilo je zbačeno. Znači zbog koga? Zbog Isusa? Ne. A zbog đavla? Zbog Antikrista? Zbog njega se svakodnevna žrtva oduzela. Idemo dalje. Da, uzdignuo je sebe čak do kneza vojske i zbog njega, znači zbog Antikrista, se svakodnevno žrtva oduzela i mjesto svetišta njegovog bilo je zbačeno. I zbog prijestupa vojska je bila predana njemu. Kome? Antikristu. Pored svakodnevne žrtve i na zemlju je zbacio istinu i provodio je to i napredovao. Tada sam čuo jednoga svetoga kako govori, a drugi je sveti rekao tom svetom koji je govorio: kako dugo će trajati ovo viđenje glede svakodnevne žrtve i prijestupa pustošenja? Znači što je prijestup pustošenja? Gnjusoba pustoši. Znači, kako dugo će trajati ovo viđenje glede svakodnevne žrtve i prijestupa pustošenja, da dopušta da se gazi i svetište i vojska? A on mu je odgovorio: do 2300 dana, tada će svetište biti očišćeno. Odite u Danijel 11, da vidimo gdje se još spominje gnjusoba pustoši. Danijel 11. Znači sve je to jedno pored drugog. Sva ta, zato kaže, mora se sve čitati. Danijel 7 i 8 i 9 i 10 i 11, sve to u kontekstu da se svača. Kaže Danijel 11.31: i vojne snage će stati na njegovu stranu i oskvrnuti svetište tvrđe i dokinut će svakodnevnu žrtvu i postaviti gnjusovu što opustošuje. Znači vidimo da osoba koja će i dokinuti žrtvu je ista osoba koja će postaviti gnjusovu pustoši. Ali još jednom, i oskvrniti svetište tvrđe i dokinut će svakodnevnu žrtvu i postavit će gnjusovu što pustošuje. Znači tu ne pričamo o Isusu, to pričamo o Antikristu. Znači u doslovnom kontekstu nam priča o Antiohu Epifaninu, grčkom vladaru koji je u 2. stoljeću bio prije Krista došao i korumpirao hram, kao što sam rekao, ali pismo je to proreklo i povijest nam to govori, da, isto to se dogodilo i sa Rimljanima. I isto to piše u Otkrivenju, isto to će se desiti na kraju svijeta sa Antikristom. Šta sam rekao? Gdje smo bili zadnje? 11. Odite u Poglavlje 12. Zadnje mjesto u Danijelu gdje se spominje gnjusoba pustoši. Odmah sljedeće poglavlje. Kaže u stihu 11. Od vremena kada bude dokinuta svakodnevna žrtva i postavljena gnjusoba koja pustoši, proći će 1290 dana. Vidimo da se to uvijek zajedno dešava. Znači, kažem, dokinuta žrtva, postavljenja gnjusoba. I kaže, postavljena je. Znači, šta ti moraš donijeti i postaviti? Kip. Idol. Jel? Kip. To je postavio. Znači, lik. Kao što će biti lik zvijeri. Znači, to je kip. Radilo se i prva 2 puta sa Grcima i Rimljanima sa kipom. Oni su kip donijeli. Odite u Otkrivenje 13, što smo čitali na početku, a ja ću vam čitati iz Mateja 24. Kaže u Mateju 24.15, to je Isus rekao: kada dakle vidite gnjusobu pustoši, što je rečeno po proroku Danijelu, da stoji na svetom predjelu, ko čita neka razumije, tada koji bude u Judeji, neka bježi u gore. Znači tu je Isus pričao o situaciji u 70. godini sa Rimljanima, jel? Ali, ne samo to, u budućnosti o kojoj je pričao, što smo čitali u Otkrivenju 13. Jedna i druga stvar, u događajima koje se nisu desili. Znači, kaže gdje gnjusoba stoji. Gdje stoji? Vidimo da stoji na svetom predjelu. Jel? Znači u hramu stoji. A jel vidite kako je malo prije pisalo da je postavljena? Malo prije pisalo postavljena je gnjusova pustoši. A sad kaže da stoji u svetištu. Znači što tu možemo vidjeti? Postavljena je u hram, gdje je svetište. Ako on je nešto postavio i sad to tamo stoji. O čemu pričamo? O kipu. To je kip.
Kip ne može sam otići tamo i stati, znači moraš ga postaviti. Znači, moraš ga postaviti, jel? Šta znači postaviti? Ne samo staviti, nego postaviti. Jel? I on sad tamo stoji. Znači, tu pričamo o kipu. Kip je gnjusoba pustoši. Jel? Tako je, kažem, isto i Antioh morao donijeti kip Zeusa. I on je kip postavio. I on je stavio tamo. I žrtvo je kipu Zeusu. Ošli ste u Otkrivenje 13. Pogledajmo odmah od početka, stih 1. I stao sam na morski žal i vidio sam zvijere gdje iz mora izlazi. Imala je 7 glava i 10 rogova. I na rogovima joj 10 vijenaca, a na glavama joj ime bogohulno. I zvijer koju sam vidio bila je nalik leopardu i noge joj kao medvjeđe i usta joj kao usta lavlja. I zmaj joj je dao moć svoju i prijestolje svoje i vlast veliku. Znači tu vidimo zanimljive stvari, da sad ne idemo u detalje, vidimo puno simbolike, jel, i alegorije tu, što je jako zanimljivo. I vidio sam jednu od njezinih glava kao da je na smrt ranjena i smrtna joj se rana izliječila. I sav se svijet zanio za zvijeri. I štovali su zmaja koji je dao vlast zvijeri. Štovali su i zvijer, govoreći koji je poput zvijeri, tko bi mogao zaratiti s njom. I dana su joj usta koji govori nešto veliko i hule. I dana joj je vlast da nastavi djelovati 42 mjeseca. Znači isto kao i mali rog. Znamo da je to Antikrist. I otvorila je svoja usta za hulu protiv Boga, da huli ime njegovo i šator njegov i one što prebivaju u nebu. I bilo je dano zaratiti se sa svetima i pobijediti ih. I dana joj je vlast nad svakim plemenom, jezikom i narodom. I svi što prebivaju na zemlji, njemu će iskazati štovanje, kojima imena nisu zapisana u knjizi života jaganjca, zaklana od postanka svijeta. Odite dolje u stih 11. I vidio sam drugu zvijer koja izlazi iz zemlje, imala je 2 roga poput jaganjca, a govorila je kao zmaj. I ona izvršava svu vlast one prve zvijeri pred njom i učini da zemlja i oni koji žive na njoj iskažu štovanje prvoj zvijeri kojoj je smrtna rana bila izliječena. I ona čini velika čuda tako da pred ljudima stvara da i oganj silazi s neba na zemlju i zavodi one koji prebivaju na zemlji zbog značenja tih čuda, za koja ima vlast činiti pred zvijeri, govoreći onima koji prebivaju na zemlji da trebaju načiniti lik zvijeri koja je imala ranu od mača, a ipak živi. I imala je vlast dati život liku zvijeri, tako da lik zvijeri progovori, te učini da svi koji ne iskažu štovanje liku zvijeri trebaju biti ubijeni. Znači mi znamo da je postavljen lik u 2. stoljeću prije Krista. Mi znamo da je postavljen lik u 1. stoljeću poslije Krsta. Ali da li je taj lik, da li su ti likovi koji su bili postavljeni? Da li su ljudi u cijelom svijetu koji ga nisu štovali bili ubijeni? Ne. To nije bilo za cijeli svijet. Ili da li je taj lik, da su ti likovi pričali? Nisu ni to. Tako da to dolazi u budućnosti. To je sjena, toga što će se desiti u budućnosti. Antikrist će imati lik koji će mu biti načinjen. Taj lik se zove gnjusoba pustoši. Kada vidite gnjusobu pustoši koja je postavljena na svetom mjestu, onda znate da ste u sredini Danijelovog 70. tjedna. A to je nakon 3,5 godine kraja svijeta. Biće ratova, gladi i tako dalje i nakon 3,5 godine će biti to. Mi nikad nećemo znati kad je kraj svijeta. Jer priča Biblija o ratovima i da će biti ratova i gladi i da će cijene hrane biti skupo i sve, a to se već sad desi. Ali Isus je rekao da možemo biti sigurni kad budemo vidjeli gnjusobu pustoš. Onda možeš biti siguran, ok, ovo je stvarno kraj, ok, ovo je stvarno Antikrist. Do tada nikad ne možeš. Jer puno ljudi i prije nas su mislili, oni su mislili da je možda Hitler bio Antikrist, šta ja znam. Znači nikad ne možeš znati, skroz dok ti ne vidiš gnjusobu pustoši, onda znaš, ok, vrijeme je blizu. Vrijeme je blizu. Antikrist počinje vladati na sredini, znači nakon 3,5 godine. I toliko će i vladati, što nam daje tjedan. Znači, prvo ratovi i glad i kuga i ovo i ono. Onda, znači to traje 3,5 godine. Onda dolazi Antikrist, poslije njega ćemo
uskoro biti, idemo gore uskoro, mi svi koji su spašeni i svi koji su umrli i spašeni, on će ustati od mrtvih i mi idemo gore u nebo i onda će biti zadnjih 3,5 godine kad će Antikrist vladat i u to vrijeme će Bog uništavati zemlju. Pogledajte vremenoplov. Znači sad se nadam da je jasno kako je to povezano. I vidimo što piše i možemo zbrojiti 2 sa 2. Isto govorimo, ali te ne cijelo vrijeme isto vidimo. Desilo se u prošlosti, ali to je samo sjena toga što se mora desiti. Kao i kip Nabukodnozorov, kao i peć Nabukodnozorova, kao primjer. Ima još i puno drugih primjera. Sad ajmo se s tim znanjem vratiti u Danijel 9. Da pročitamo sad Danijel 9 pa da shvatimo. 70 je sedmica određeno tvome narodu i tvome svetom gradu da se dovrši prijestup i da se dokončaju grijesi i da se izvrši pomirenje za nepravdu i da se uvede vječna pravednost i da se zapečati viđenje i proroštvo i da se pomaže najsvetiji. Isus još nije pomazan. Vječna pravednost još nije utvrđena. Isus još ne vlada svijetom. On će to sve doslovno raditi, ali to se još nije desilo. To se samo u sjeni desilo. Trenutno, ko vlada trenutno svijetom? Vrag. Vrag vlada trenutno svijetom, nema tu šta. I to vidimo svuda. To je jasno. Malo kad razmišljaš, to je jasno. Samo otvori oči. Uz to Biblija đavla zove Bogom ovog svijeta. Sa malim b. Nije Bog, ali Bogom ovog svijeta. To Biblija kaže. U 2. Korinčanima 4.3 kaže: ako li je i pokriveno naše evanđelje, pokriveno je u onima koji propadaju. U onima kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio nevjerničke umove, da im ne zasvjetli svjetlo slavnog evanđelja Kristovog koje je slika Božja. Znači, oni ne vjeruju zato što im zaslijepio oči ko? Bog ovog svijeta. To je vrag. Efežanima 6.12 znamo kaže: jer se mi ne borimo protiv tijela i krvi, nego protiv poglavarstava, protiv vlasti, protiv vladara tame ovoga svijeta, protiv duhovnih opačina na visokim mjestima. Znači kažem, Isus još ne vlada na ovom svijetu, zlo vlada na ovom svijetu, ne Isus. I možeš ti reći da Isus vlada u mome srcu i na taj način izmišljati: ja, pogledaj mene, ja sam sav svijet. Ne, jednog dana će on doslovno svijetom vladati. Doslovno će biti pomazan. Ne duhom, nego uljem, posvećen. Ko kad čitamo, kad su Davida posvetili, kad su Šaula posvetili, koji god kralj je on bio posvećen uljem, ulje su mu stavili. I ja znam da je Isus bio posvećen kad se on krstio. Posvećen je bio Duhom Svetim, ali to je sjena toga što će se desiti. On nije sjeo na tron ovdje na zemlji i bio posvećen za kralja. Doslovno to će se desiti i onda će se desiti vječna pravednost. Jer sad nema baš pravednosti u svijetu. Biće jednog dana pravednost vječna, a to se još nije desilo. Jednog dana će se Isus vratiti na zemlju nedugo nakon postavljanja gnjusove pustoši. Jer je rekao, ako ste ta vremena, te dane ne bi skratile, on će skratiti, inače ne bi ostalo nijedan više živ. Znači on će doći, idemo u Djela apostola 1.11 kaže, to jest ja ću samo brzo pročitati radi vremena, kaže: ljudi Galilejci, zašto stojite zureći u nebo? Ovaj isti Isus koji je od vas uznesen u nebo, isto će tako doći kao što ste ga vidjeli da odlazi u nebo. Znači kako je Isus ošao u nebo? Ošao je na oblacima gore u nebo. I apostoli su ga gledali kako ide u nebo. Onda su ovi rekli: zašto gledate u nebo? Kao što je ošao, tako će se i vratiti. I postoji povratak Isusa. Doći će on drugi put. Ali ne kao sluga, nego kao kralj. I on će napraviti tu reda. I on će doći po nas. Spašene osobe će povesti gore u nebo. Mi ćemo se sresti s njim u oblacima. Ljudi koji su umrli u to vrijeme će se tjelesno ustati, uskrsnut će tjelesno i srećemo se s njim u nebu. Kaže, kao što je on ošao, tako će se vratiti. Znači on će se vratiti u oblacima. I svi će to vidjeti. Svi će to vidjeti. Jer će lažni prorok će reći, i puno ljudi će reći: tamo je, u pustinji je, tamo je, u te loše dane. Ali Biblija kaže: nemojte im vjerovati. Jer ako ti odeš tamo ćete se ubiti. Oni ti lažu. Oni te žele uhvatiti. Kužiš?
Kaže on, svi će vidjeti kad on bude došao. Kad bude došao oblacima, cijeli svijet će vidjeti. I past će na koljena i klicat se. Doći će i vladati 1000 godina na svijetu i bit će pomazan kralj. Znači, kada će biti pomazanje najsvjetijeg u kojem smo čitali? Na kraju 70. tjedna. Onda će biti pomazanje. To će uvesti vječnu pravednost. Kraj 70. tjedna. Znači, kažem, on je pomazan kod svog krštenja, ali to je sjena ispunjenja. On je pomazan Duhom Svetim, ok, ali bit će doslovno pomazan uljem kao što su se pomazali kraljevi prije. Nastavimo u Danijelu 9 i to je to, onda smo i gotovi. Kaže, stoga zna i razumi da od kad je izašla zapovjed da se vrate i sagrade Jeruzalem pa do Mesije kneza, proći će 70 tjedana i 7 tjedana i 62 tjedna. Opet će biti sagrađena ulica i zid, čak i u nemirnim vremenima. A nakon 62 tjedna Mesija će biti sasječen, ali ne za sebe. Znači, nakon 7 tjedana, pa nakon 62 tjedna, Mesija će biti sasječen. Znači, nakon 69 tjedana je Mesija zasječen. Ali ne za sebe, nego za mene i za tebe. I onda ovdje imamo pauzu, imamo rupu. Jel, ne spominje tu sad odmah. Ne kaže 7 tjedana, 62 tjedna i tjedan. Ima jedno vrijeme kada opet bude spominjao onaj zadnji tjedan. Znači, tu imamo pauzu, imamo rupu. Jer ne računa on odmah tih 70 tjedana odjednom. Nego on je to rasjekao. 7 tjedana, 62 tjedna, 1 tjedan. A taj 1 tjedan dolazi kasnije. Jer ako bi uračunao odmah, onda bi hram bio uništen 3,5 godine nakon što je Isus umro. Znači u otprilike 36. i 37. godini. Jel? Ali nije, to se desilo tek u 70. godini. Znači tu ima jedna pauza velika. Tu ima jedna rupa. I taj zadnji tjedan se tek kasnije dešava. Kužite. Mislim, ja znam da je to malo teško i malo treba se fokusirati, treba malo podučavati, ali nadam se da je dosta olakšano i da nije to komplicirano kao što zvuči. I sad puno kaže, a kako si ti to sad tako srezao? Pa nismo mi to tako srezali. Bog je to učinio. On je rekao 7 tjedana, pa 62 tjedna, i onda kasnije još tjedan. Mislim to ja. Samo eto, kad malo pročitaš i proučiš, vidiš da to nije tako. Pa kažem, inače hram se ne bi uništio u 70. godini, nego 3,5 godine nakon što je Isus umro. A to iz povijesti i mi znamo da to nije tako. Bio je tjedan, to je bio tjedan, Danijelov 70. tjedan, sjena toga ispunjenja, ali je to bilo kasnije. Znači, dosta kasnije, 30 i nešto godina kasnije nakon što je Isus umro. Idemo zadnji stih vidjeti. A nakon 62 tjedna Mesija će biti sasječen, ali ne za sebe. I narod kneza koji će doći razorit će grad i svetište. I svršetak će im biti u potopu, te su do svršetka rata određena pustošenja. I potvrdit će savez s mnogima za 1 tjedan. Znači to je taj 1 tjedan, još jednom. Kad je on napravio? Kad su došli i kad je on napravio savez sa mnogima i kad su došli uništiti hram i svetište? To nije bilo odmah 3 i neke godine, ne odmah 3,5 godine nakon Isusovog uskrsnuća ili smrti. Ne, nego 30 i nešto godina nakon toga. Znači taj zadnji tjedan se kasnije desio. Kasnije će se desiti. A usred tjedna obustavit će se žrtva i prinošenje. I širenjem gnjusoba on će pustošiti sve do dokončanja. I ono što je određeno bit će izliveno na pustošnika. Nadam se da je sad jasnije i da je sjelo da se tu radi ne samo o prošlim događajima, nego i o Antikristu. Zato se u otkrivenju često koristi 42 mjeseca, vremena i vrijeme i polovica vremena i 1260 dana i 1290 dana. Znači uvijek se radi o tom i kad zbrojiš uvijek dođeš na 1 tjedan. Ili na 3,5 godine, 1 tjedan. To je Danijelov 70. tjedan. O tom se tu radi. Znači kažem, imam vremeplov koji sam objavio prije 1 godinu dana, na kojem sam radio, koje sam preveo na hrvatski isto i stavit ću vam opis videa da imate. Slobodno skinite, besplatno proučite, provjerite kako god hoćete, šta god hoćete s time, možete isprintati. Ja planiram to isprintati i kao poster koristiti, možda čak i dijeliti, vidit ćemo. I zato kad sve ovo čujemo, sva ova proroštva iz knjige proroka Danijela i otkrivenje, pitanje nije samo što će se dogoditi. Jer pitanje je gdje ćemo mi biti u svemu tome. To može biti u našem životu još. To može biti u našem životu.
Ali ne mora biti. I ne vjerujte kad ljudi kažu, a Isus može doći sutra. To je laž. Sve se to prvo mora desiti prije nego što Isus može doći. Znači, tako da to nije istina da Isus može doći sutra. Barem 3,5 godine se mora ovo svašta nešto loše desiti od Danijelovog 70. tjedna kako bi on onda došao. Kako bi Antikrist vladao i onda će Isus doći. Ali ništa od toga se još nije desilo. Znači, imamo godine još prije nego što Isus dolazi. Tako da ne dajte se zavaravati. Biblija ne daje ova proroštva da nas buni, nego da nas probudi. Da shvatimo da je vrijeme ozbiljno i da je svijet prolazan. I da Bog ima plan koji ide prema svome ispunjenju. Jer puno ljudi kad su počeli, ja sjećam se kad su počeli Rusija i Ukrajina sa ratom, onda kako su ljudi rekli, u današnje vrijeme, kako je to moguće da u današnje vrijeme i dalje postoji ratovi i kako je to moguće? Brate mili, Danijelov 70. tjedan, to je vrijeme i to su ratovi koji se još nikad nisu na taj način dešavali. To će biti najgore vrijeme od kad postoji svijet. To Biblija kaže. Znači, nikada nije bilo tako strašno kao što će biti. I zemljotesa, znači, ne samo ovakvih problema, nego i prirodnih katastrofa, i ratova, i kuge, i glad, i mučenje, i svega će biti kao što nikad još nije bilo. Tako da pripremite se. Buckle up, kako bi rekli Englezi. Jer ništa još nismo vidjeli. Kako u današnje vrijeme mogu ratovati u Izraelu, kako ratuje Rusija. Brate mili, bit će ratova kakvih još nikad nije bilo. Znači, doći će vrijeme prevare koje svijet još nije vidio. I vrijeme kad će ljudi slijediti laž umjesto istine. Jer u to vrijeme ljudi će izdati, sinovi će izdati roditelje, roditelji će izdati svoju djecu, svoje najbliže će se izdati samo zato što su spašeni. Samo zato što su spašeni. Ali isto tako smo vidjeli da na kraju Bog pobjeđuje i Krist dolazi i njegovo kraljevstvo ostaje zauvijek i mi ćemo s njim vladati. Tome se veselimo. Zato danas nije najvažnije razumiješ li svaki detalj ovog proroštva. Ja se nadam da ćeš si uzeti vremena, čitaj, prouči, uzmi vremena pomoćeti, poslušaj polako. Zato ja kažem, odite ovdje u ovo poglavlje, odite u ono poglavlje, pa da ti vidiš svojim očima, da čitaš, da shvatiš, da vidiš gdje moraš otići, da to čitaš, pa da možda dođe do toga, da dopre. Ali kažem, nije najvažnije da razumiješ svaki detalj proroštva, nego jesi li ti na pravoj strani. Jer dolazi vrijeme kad više neće biti sredine, neće biti neutralnosti. Nećeš reći, ja ću vas gledat, mene to ne zanima. Ne. Ili će biti na jednoj, ili će biti na drugoj strani. A Biblija i sad kaže da oni koji misle da oni ne žele ni štovat ni vraga ni Boga, oni automatski štuju vraga. Znali oni to ili ne? Ako ti nisi spašen, ti si nespašen. Treće nema, ti ideš u pakao. Zato dok još imamo vremena, biraj danas istinu. Biraj danas Krista. Biraj danas život. Jer onaj koji je bio sasječen, ali ne za sebe, učinio je to za tebe. Pitanje nije hoće li se ovo dogoditi. Dogodit će se. Pitanje je hoćeš li biti spreman kad se to dogodi. I sad znaš da će biti jedan antikrist i da će on ići u hram. Kad bude treći hram sagrađen, on će ući u hram. On će reći da je on Krist, da je on Bog. Štovat će se njega, napravit će se lik. Ne dajte se zavaravati. Sad znate, malo nešto, ići ćemo u detalje oko toga svih u budućim nekim propovjedima, ali danas sam htio pričati o gnjusobi pustoši i da je on taj koji u 70. tjednu postavlja. I kad postavlja i koliko vlada Antikrist. Molimo se, otpjevat ćemo još jednu pjesmu i onda smo otpušteni. Dragi Bože, hvala ti za ovaj dan koji si nam dao i hvala ti za propovjed. Molim te, pomozi da shvate ljudi i daj im razum i nadam se da sam to koliko toliko mogu objasniti i jasno propovijedati. Molim te, blagoslovi ostatak dana, pomozi da budemo spremni, moj dragi Bože, kad dođe ovih 7 godina, Danijelovih 70 tjedana, u kojima ćemo mi, hvala Bogu, hvala tebi, već nakon 3,5 godine otići odavdje i ne moramo biti u kraju 3,5 godine kad ti budeš uništavao zemlju. Hvala ti puno na tome.
Molim te, otvori nam oči, pomozi da budemo spremni i da tebi služimo kako god da bude, da uvijek upremo pogled svoj u tebe i fokusiramo se na tebe. Hvala ti za ovaj dan, molim te, blagoslovi ga, hvala ti što imamo lijepo vrijeme, pomozi da uživamo u njemu, da tebe slavimo, pomozi i pripremi nas za ostatak tjedna i pomozi nam i pripremi nas za sljedeći tjedan kad budemo u Zagrebu, kad budemo išli spašavati i dovesti ljudi za tebe u raj. I spašavamo, molim te, budi naša snaga i pomozi nam na svim našim putevima. Tebe se pouzdajemo, moj dragi Bože, pomozi da tebi služimo i hvala ti puno na svemu. Volimo te u ime Isa Krista, se tebi molimo, Oče moj. Amen. Kako je bila pjesma 155? Pjesma 155. Vjernost je velika.